čista alkemija. Znači, brda zdola, izbijeno svega, nešto stoji, 90% ne stoji, ali raspravno vijeće Županijskog suda u Zagrebu koje će imati taj predmet će biti to koje će donijeti konačnu odluku, i ta konačna odluka mislim da mora biti u korist obranjenih. I za drugog okrivljenoga i za trećeg okrivljenog suprugu od Marka Pentiskovića, također potvrđeni smo. Ona komunikacija koja se dogodila u pritvoru između njega i nje, telefonski, znači baza za tu treću točku optužnice, ja branim gospođu, je protuzakonita. Ona se bazira na prisluškivanju razgovora između njega i nje, iz tog prisluškivanog razgovora je izrodila se optužnica protiv njegove supruge. To je sve što je danas bilo i sve što stoji u optužnici, to se zove verbalni delikt. To podsjeća na član 133 bivšeg zakona Jugoslavije. Ko i tako dalje govori o... To je sloboda govora. Sve što je on govorio, i za napomenuti da na njegovim skupovima kojima on sudjelovao, nikad nije eksplodirala petarda. A da ne govorimo da imamo snimljene njegove obraćanje njegovim tim sljedbenicima koje je rekao razićite se u miru, nemojte se tući s policijom, budite ponosni Hrvati i tako dalje. Sve to sad pretočeno u član 99 potrekavanje na terorizam. Ako? Kakve to veze ima s terorizmom? Vi sami ocijenite